Hrvatsko narodno kazalište u Osijeku bilježi izvedbu prve kazališne predstave 1735. godine u Isusovačkoj gimnaziji na latinskom jeziku. Sustavan i organiziran kazališni život započinje 7. prosinca 1907. godine u zgradi namjenski sagrađenoj 1866. godine za putujuće kazališne družine. U proljeće 1907. osnovano je Društvo za osnutak stalnog hrvatskog kazališta s Radoslavom Bačićem na čelu, koji su podržali brojni gradski političari i utjecajni pojedinci. Prvi intendant Nikola Andrić okuplja ansambl koji 7. prosinca 1907. godine izvodi program Kolaž prigodnice, uvertira Gundulićeve Dubravke, slova preporoditeljima Milana Ogrizovića te prvi čin Smetanine Prodane nevjeste. Zgrada u kojoj se kazalište smjestilo projektirao je Karlo Klausner u historicističkom stilu koji krase elementi maurske arhitekture. Gledalište ima oblik potkove izgrađeno u 3 razine, a u tradiciji je talijanskih i austrijskih kazališnih dvorana. Godišnji repertoar čini 15 stalnih naslova. Organiziraju se dani otvorenog kazališta, Krležini dani, novogodišnji koncerti, lipanjske operne noći. Svakako posjetite naše Hrvatsko narodno kazalište u Osijeku. Ivana, Florija, Barbara, Ivona. članovi smo Street Art kluba Medicinske škole Osijek i djelujemo već drugu školsku godinu. Ove školske godine uključili smo se u izradu kreativnog uratka u projektu Čitanjem do zvijezda. U središte plakata smjestili smo protagoniste Doru i Petra Krupića, kumu Magdu, Pavla i Jerka Gregorijanca. U gornjim kutovima plakata su predstavnice naroda Frelka i Šafranička, koje pozivaju na predstavu Augusta Šene Zlatarovo zlato. U donje kutove plakata smjestili smo antagoniste književnog djela, Klaru i Krstu Umnada te Stjepka Gregorijanca i Grgu Čokolina. Izdvojili smo odlomak na početku povijesne pripovijesti 16. stoljeća Zlatarovo zlato. Na domaku 16. vijeka, za kraljevanja Makse II, a banovanja biskupa Đure Draškovića, nizahu se oko župne crkve Svetog Marka Onijske daščare, gdje su kramari i piljarice obzirnim građanima plemenitoga varoša na Grčkih goricah tržili lojanica, ulja, pogača i druge sitne robe za sitnu porabu i uz male novac. Stari Zagrebčani, premda u vječnoj zavadi sa prečasnom kaptolskom gospodom, bijahu ljudi dosta pobožni. Pohvališe se dapače jedanput pred kraljevskom svjetlošću da, hvala budi Bogu, u njihovu gradu toliko popova i fratara koliko i građana ima. Ali kraj sve te obilne i silne pobožnosti, slabo su se sjećale Svetoga pisma. Gdjeno se čita da je Sin Božji biće protjerao novčare i trgovce iz pridvorja hrama Božjega. Daščare stajahu mirno pod okriljem Svetog Marka, pa će i sama svjetska i duhovna gospoda zaustavila bi se kad što pred njima.